Komentarišući izjavu visokog predstavnika u BiH Valentina Incka da se neće izviniti predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i predsjedavajućem predsjedništva BiH Mladenu Ivaniću, ali da mu je ipak žao ako je uvrijedio obične građane, u parlamentu Srpske vide kao Inckovo neposredno priznanje da je pogriješio. Kažu da je Incko, koji treba da tumači Dejtonski mirovni sporazum, pokazao nerazumijevanje situacije gdje je srpski narod stavio u kontekst kojem on sigurno ne pripada. Mislim da ne trebamo previše da se osvrćemo na takve izjave. Mislim da trebamo da gledamo na i radimo na jedinstvu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i da promovišemo svoje stavove i da branimo svoje stavove. A izjave pojedinaca, toga će uvijek biti, pogotovo oni koji nisu naklonjeni srpskom narodu. Trebao bi da vidi šta se dešava u njegovoj neposrednoj blizini. Stalni huškački pozivi na rat, stalni ekstremizam, stalno koketiranje sa terorizmom i čak priča da je Republika Srpska opasnija od terorizma. Mislim da je pokazao da ga grize savjest, a sad bi trebao napokon da skine ime.